Večernji list je bio kroničar svih tih pola stoljeća ono, nekog javnog života, nekih privatnih drama i ono, političkog života ili, u Hrvatskoj. Ili, i dakle, u tom kontekstu, kada bismo razgovarali samo na temelju tih pola stoljeća, onda bismo govorili samo o listu. Dakle, govorili bismo samo o večernjem listu, dakle, kao jednoj jedinoj platformi, kako to danas govorimo, ili kroz koju večernji list komunicira sa onima koji ne mogu zamisliti svoj dan bez ili svakodnevne doze informacija. Tada bismo govorili samo i isključivo o jednom tipu novinarstva koje je, danas ga možemo zvati post festum novinarstvom. Tako je bilo gotovo pa pola stoljeća. Brend Večernji se pojavljuje sa više različitih ekstenzija, da tako kažem. On se u jednoj ekstenziji pojavljuje kao večernji list. U drugoj ekstenziji, odnosno u drugom kanalu, se pojavljuje kao večernji.hr. U jednoj trećoj svojoj pojavnosti se prepoznaje kao večernji SMS. Dakle, sa ovim ekstenzijama večernji, koje se naslanjaju na večernji, mi želimo još dodatno naglasiti da je riječ zapravo o jednom brendu koji je prerastao isključivo komunikacijski kanal tiskanog medija. Funkcija novinara u tiskanom mediju je odgovarati na ona pitanja koja čitatelj ima, dakle, piše tekst danas za sutra, da tako kažem. Ali danas, dok piše taj tekst, mora odgovarati u svom tekstu na ona pitanja koja će sutra naš čitatelj imati, znajući sve ovo što je odrađeno kroz sve ostale takozvane hladne medije. I SMS, i SMS, i video, i televizija, i portali, i tako dalje. Dakle, sve to skupa je već dobro ekipiralo naših čitatelja da ujutro, kada uzme novine, ima čitav set pitanja. I mi sami imamo odmah, kad se neki događaj dogodi, mi imamo odmah. Izdavaštvo mora zadovoljiti čitatelja u njegovoj potrebi da pristupa informaciji kada, gdje, kada želi, ma gdje god bio, i samo onoj koju on želi.